veća plaća, manji porez. I to je naša poruka poslodavcima da će kod nas imati partnera s kojim će moći raditi na tome da svi radnici u Hrvatskoj bolje žive. A znamo koliko je to problematično u Slavoniji, jer ovih 5 slavonskih županija su u pravilu one županije koje su nažalost u Hrvatskoj na začelju, kad god se gleda standard, kad god se gleda BDP po glavi stanovnika, kad god se gleda prosječna isplaćena plaća. Ali nažalost ima nešto drugo, gdje su ovih 5 slavonskih županija na prvom mjestu, a to je iseljavanje. Iseljavanje ljudi iz Hrvatske. I kada pitate ljude zašto su otišli, onda vam odgovaraju da su glavni razlozi dvije stvari. Jedna, to je niske plaće, a druga, korupcija, klijentelizam i činjenica da ti danas u Hrvatskoj bez plave stranačke iskaznice HDZ-a malo toga možeš napraviti. Od lista čekanja do dobijanja kvalitetnih poslova, HDZ je Hrvatsku pretvorio u korumpiranu i klijentelističku državu. A mi tome, 17.4. u suradnji sa građankama i građanima Republike Hrvatske, želimo reći dosta. I oni će, zaokruživši rijeke pravde, 17.4. riješiti 90% problema koje Hrvatska ima sa korupcijom. A nakon toga počinje naš posao. Posao kojim želimo osigurati bolji život za sve u Hrvatskoj. Od najranije dobi, od besplatnih vrtića za svu djecu, preko kvalitetnijeg obrazovanja, od osnovnoškolskog, srednjoškolskog do visokoškolskog. Preko našeg programa Plan za stan, koji će mladima u Hrvatskoj osigurati da ne moraju čekati 33. godinu, što je prosječna dob kada ljudi odlaze iz svojeg roditeljskog doma u Hrvatskoj, do programa za naše umirovljenike, gdje želimo u 4 godine vratiti hrvatskim umirovljenicima ono što im je Plenković oduzeo u 8. Danas gledam stranku umirovljenika kako se slizala sa Plenkovićom. Govore o nekakvoj 13. mirovini. Pa što ju niste realizirali do sada? Pa vaš predstavnik je bio sa njima i podržavao vladu. Šta ste čekali? Sada odjednom sjetili ste se da bi se trebalo brinuti o umirovljenicima. A realnost je da je u 8 Plenkovićevih godina proračun rastao duplo, a da su mirovine rasle 2,5 puta sporije od toga. I kako to žele pokrpati? Tako što se umirovljenika sjete za Božić ili ih se sjete za Uskrs. Uskrsnica i Božićnica umirovljenicima nisu dovoljne. Jer problemi i dostojanstven život treba biti i u lipnju, i u srpnju, i u veljači. Dostojanstven život potreban je cijelu godinu. I zato već u prvom tjednu promijenit ćemo Zakon o mirovinskom osiguranju kako bi osigurali usklađenje mirovina na realan i pravedan način, a već na prvom rebalansu uvest ćemo trajni dodatak koji neće ovisiti o tome tko je na vlasti, koji će u prvoj godini biti 10%, a onda u svakoj sljedećoj godini mandata po dodatnih 5%. Kako bi u 4 godine vratili ono što je Plenković umirovljenicima ukrao u 8. Obećavali su da će prosječna mirovina doći na 60% prosječne plaće, na kraju mandata, nakon 8 godina Plenkovića, ona je na 40%. I upravo ovdje u Brodu imao sam prilike razgovarati sa jednom gospođom koja mi je pričala da je njena mirovina manja od 300 eura i da sa 72 godine mora raditi kako bi svoj mjesečni budžet popunila. Mi želimo da umirovljenici rade isključivo i jedino ako je to njihova odluka, a ne ako je to njihova nužnost. Jer dostojanstven život znači da nakon što si ti 30 ili 40 godina gradio lijepu našu, imaš pravo na zasluženu i dostojanstvenu mirovinu. Postoje stranke koje to obećaju, ali postoji samo jedna koalicija. Koalicija SDP-a i naših partnera. Koalicija Rijeke pravde koja je to u stanju i ostvariti nakon 17.4. Zato zovem sve građanke i građane, čitave Hrvatske, a posebno 5. izborne jedinice. Izborne jedinice koja obuhvaća Vukovarsko-srijemsku županiju, Požeško-slavonsku, Brodsko-posavsku, dio Sisačko-moslavačke, da izađu na izbore u što je moguće većem broju, jer odluka je sada u njihovim rukama. Ali pozivam ih da i ne bacaju glasove. Jer samo jedna opcija, a to je naša opcija, opcija Rijeka pravde, jamči stvarnu promjenu koja je Hrvatskoj prijeko potrebna. Izađite na izbore, podržite nas i pomognite nam da Hrvatsku učinimo slobodnom od korupcije i boljom za život svih njenih građana. Hvala vam na pažnji, naravno ako imate pitanja, tu smo na njih odgovoriti. Mogu ja prvi s obzirom na visinu mikrofona, onda ako ima za druge, onda ćemo to poslije. Moje pitanje vezano je za deratificiranje Istanbulske konvencije i Domovinski pokret. Danas je upravo to komentirao predsjednik Milanović, gdje je rekao da je jedan od razloga zašto on nije ratificirao je zato što je zaboravio, dok s druge strane smatra da se Plenković sa ratifikacijom dodvoravao nekome. Koji je vaš komentar na to? Dakle, ovo je treći put da netko od nas odgovara na to pitanje. Jutro sam na to pitanje u 11 sati odgovorio ja,
predajati isti oko podne i po, odgovarao je Milanović. I svi smo rekli jedno te isto. Istanbulska konvencija se ne može deratificirati. Jesam bio dovoljno jasan? Ako nisam bio dovoljno jasan, onda da to pojasnim da ne bude nikakve dvojbe. Mi se borimo da se prava povećaju, a ne da se prava smanje. Deratifikacija Istanbulske konvencije ne dolazi u obzir. Jedino vezano uz Istanbulsku konvenciju, što je svima nama bitno, što je svima nama na duši, je da se ona konačno počne provoditi u praksi. Od kada je ratificirana, i tu je Milanović potpuno u pravu, iako ne znam da li smijem komentirati njegove izjave, ali komentirat ću ovu jer smatram da je tu govorio kao predsjednik Republike, a ne kao kandidat na izborima. Ono što je Milanović u pravu, Plenković je to ratificirao radi dodvoravanja, a onda smo svake godine u Hrvatskom saboru podnosili amandmane koji su bili potrebni radi njenog provođenja. Nikada u proračunu, od kad je ratificirana, HDZ nije predvidio sredstva koja su potrebna da se ona provede. SDP je prije godinu dana krenuo sa inicijativom koju su usvojili brojni gradovi, općine i županije, mjesta sigurna za žene. Općine, gradovi i županije gdje je SDP na vlasti ili gdje su naši koalicijski partneri prihvatili tu inicijativu, sada rade ono što bi država trebala kroz Istanbulsku konvenciju. Mi ćemo ne deratificirati, mi ćemo Istanbulsku konvenciju početi provoditi u praksi kako bi Hrvatska doista postala mjesto koje je sigurno za žene, gdje su žene, neće biti više žrtve nasilja u mjeri koje je to sada slučaj, a ako se nasilje nažalost dogodi, da onda pravda prema počiniteljima bude učinkovita, brza i da se pošalje jasna poruka nasilnicima da takvo ponašanje neće imati prolaska u lijepoj našoj.